Pa možda nam je to što mi treba nasuti put, prilaz kući, jer ne mogu dolaziti kuću koju sam naslijedio od roditelja. Tu bi osnovao neko seosko imanje, nešto bi podigao kao u vidu seoskog turizma ili tako nešto. A šta me žulja, ja sam predsjednik ovdje nogometnog kluba HNK Plaški, imam jednu selekciju seniora, to su mi bivši juniori i nekoliko starijih igrača, a imam problem, od iduće godine morat ću imati još dvije selekcije, barem pionire, mlađi pionire ili pionire i juniore, a problem je naravno financiranje još te dvije dodatne selekcije. Problem je financiranje i ove jedne selekcije. Općina mi pomaže i snalazi se na sto raznih načina, ali imam ipak pitanje za načelnika da li može malo općina to podebljati, jer naprosto neću moći. Morat ću ugasiti, a to je jedino što ovo mjesto ima. To je jedini sportski kolektiv. Dragaš Đuđa. A šta me žulja? Žulja me nezaposlenje ovdje. Nema niko, ne otvaraju se radna mjesta. Ništa, ljudi žive bijedno i siromašno. Ovo je bio bogat kraj. I ne znam, nemam riječi ja za i državne poticaje i to. Evako, znači ja sam Tomić Ivanka, živim u naselju Nikole Tesle, u montažnoj baraci koja je prokišnjava na dva mjesta i imam dosta vode u podrumu isto. I osoba sam sa invaliditetom, isto i ja i otac, živimo sami. Znači, podnijela sam zahtjev za stambeno zbrinjavanje prošle godine u 12. mjesecu, mislim da je 15.12. kod gospođe Ivanke Kulić koja radi za stambeno zbrinjavanje. Njoj sam te sve papire pribavila što je treba i ona je rekla da je ona to, šta znam, da ona to predala, međutim ja do sad nisam dobila nikakvu obavijest da li je se šta riješilo o tome ili nije. Ona je rekla ponovno da napravim papira što sam ja ponovno i vradila i sad je rekla da će to predati, ali ja ništa ne znam da li je ona to predala ili nije. Živim u naselju gdje nema ni rasvjetle, znači po noći i tako to, eto. Nemam ja sam problema, cijelo naselje živi u tim barakama koje su u jako lošem stanju. Mene žuljaju državne zgrade koje su u centru Plaškov, koje su u ruševnom stanju i ako država ništa ne poduzme i ne obnovi, one će za par godina nestati skroz, a u njima ipak ljudi žive. Ljudi voli znati da li će te zgrade biti obnovljene i da li oni mogu te zgrade živjeti dalje u njima ili moraju se seliti iz njih. Ovako, žulja me ovaj vatrogasni dom koji je rušen u stanju i tražimo obnovu, pa bi pitao načelnika općine Plaški kad bi ta obnova mogla krenuti. Ovako, radio sam u Zagrebu, Badel je 862, od tuda sam krenio na ta ratišta i došao sam na oslobođeno područje u Plaškome. Tu sam dobio kuću od APN-a i do dan 96. godine, znači od dan danas nisam dobio nikakvih papira za to kuću. Tu živimo ja, supruga i sin, dijete mi je invalid. Isto i tako da ne znamo na čemu smo i tražimo od javnosti da nam jave da ćemo mi to dobiti ili nećemo, da krenemo dalje. Žulja me što je kuća u jako lošem stanju, kuća propada, kuća tone. Podnijeli smo zahtjev za dodjelu građevnog materijala, međutim do dana današnjega ništa nije realizirano. Ovo kuće nije za stanovanje.
Mene kao bivšeg radnika te tvornice, tvornice Simo Divić Plaški, interesira da li ima odgovornih u institucijama vlasti da pokrenu tu proizvodnju ili ako je neko otkupio, šta taj čeka sa tim nakon toliko godina? Ne moremo čekati isto kako se desilo u Vrbovskom, jer smo vidjeli da je gradonačelnik pokrenuo proizvodnju, da se tu krenulo napred. Eto, to je ono, to je veliki žulj za ovo područje.